Turopolje Zagrebačko, kako su nekada nazivali današnje Turopolje, zeleni je nastavak južnih dijelova današnjeg Zagreba. Raznolikom i svježom prirodom oduvijek privlači Zagrepčane. Dobre i brojne prometnice povezuju Turopolje sa bližom i daljom okolicom, te ga čine pristupačnim i blizim. Zračna luka, što se smjestila na zapadu Velike Gorice, daje Turopolju i svjetsku prometnu važnost. Turopoljska su sela lijepa i uredna. Rasula su se zelenim kukuruzištima i zaklonila od ljetne jare hladovinom hrastovih gajava, pa s plavetnilom neba podsjećaju na davne slike poznatih hrvatskih pejzažista. Kud god krenuli, prolazite njivama kukuruza ili širokom livadom koja se u daljini spaja s modrim obrisom Medvednice. Gotovo u svakom naselju nalazimo makar neku zanimljivost. Negdje je to plemenitaška kućica, drugdje kurija, sve ih nadmašuju kapelice te ljepotice tradicijske drvene arhitekture. U Lukavcu dojmljiv je stari turopoljski grad. Lukavec simbolizira stoljetnu ustrajnost Turopoljaca za slobodom i njihovim pravicama. Šljunkovitim podzemljem Turopolja teče bistra voda iz čijih se zdenaca napaja grad Zagreb. Stalna vlažnost tla pridonosi bujnom urodu kukuruza, voćnjaka i vrtova. Nekadašnje Panonsko more ostavilo nam je u Turopolju debeli sloj šljunka. Njime se već preko pola stoljeća izgrađuje Zagreb. Na mjestima iskopa u Donjoj Lomnici i Novom Čiću nastala su zelena jezera. Kada se jezera urede i privedu svrsi, uz Zagorske toplice i Jarun dobit ćemo još dva ugodna prostora za odmor i šport. U sredini između Odranskih voda i Vukomeričkih humova smjestila se Velika Gorica. Muški se noseći s cestom najživljeg prometa u zemlji
Gorica ne dozvoljava da automobilski promet nadvlada njene cvjetnjake, parkove i zelenilo. Stara rimska cesta, što je iz Siscije na putu prema Ptuju svratila u današnje Šitarjevo, svojom ravnom crtom raspolovila je sela i njive. Šitarjevo se stislo između Save i Lugova i svojim voćnjacima i plotovima zagrlilo rimsku Andautoniju. Arheolozi Zagrebačkog arheološkog muzeja i muzeja Turopolja znanstveno istražuju Andautoniju i za razlet su nam uredili ovaj lijepi arheološki park. U vrijeme srpanjskih žega turopoljska jutra bude se u laganoj izmaglici. Sava je i ovdje najveća voda. Svojim visokim obalama brani turopoljskim vodama da joj se pritoče. Nemajući kamo, saberu se i stvore turopoljsku ljepoticu Odru, pa zajedno otkrivudaju turopoljski lug i dalje do ušća u Kupu. U dnu turopoljske slike crni se stara šuma Turopoljski luk. Bila je to nekada dobro uzgojena šuma hrasta lužnjaka. Danas je ta velika šuma, kako su je nekada voljeli nazivati, lijepi okvir za turopoljsku sliku. U toj tamnoj dubokoj šumi, u njenoj najdubljoj tišini, kako bi kazao Josip Kozarac, diše život i svijet i izvoran, naravan, gdje je kao nigdje priroda upravna očigled stvara, nagađa i popravlja. Zadovoljstvo je doživjeti ovakvu turopoljsku prirodu.